dan danas možemo vidjeti neke različite scene u školi što su se dešavale. Svima nam je žao, žao, oči govore, živjeli smo svi za jednog, a jedan za sve. Svima nam je žao, žao, oči govore, živjeli smo svi za jednog, a jedan za sve. Svima nam je žao, žao, oči govore, živjeli smo svi za jednog, a jedan za sve. Sada toliko od mene, u idućim scenama javlja se gospodin Dado Vujnović. Hvala. Evo, poštovani gledatelji, 18.30 je, dnevnik je, a u Stolačkoj srednjoj školi još se ore krici, uzvici i pjesma. Nico, Nico, Boga živio, lijepo i se Nico, Nico, Boga živio, lijepo i se uživo imamo i jednu učenicu srednje škole Stolac, tako za sada doznajemo, nju ćemo ispirit malo o ovim sadašnjim neredima. Što vi znate o tome? Kojim neredima? Ponovo se uključujemo u program. Uhvatili smo malo vremena, jednu smo kolegicu ovdje uhvatili, pa eto, ona bi nam htjela reći koju riječ. Pa kao na primjer, kako se vama čini sve ovo, ovaj program i te scene i ovo ono, znate? Pa, možete mi objasniti o čemu se to zna. Ovdje je ludnica, ovdje je super, svi se dobro zabavljamo i proživljavamo svoj posljednji dan u školi. I želimo da nas svi profesori pamte i učenici generacije posle nas, jer nama je stvarno bilo nezaboravno ovdje i tako želimo i današnji dan.